Cijenjeni slušatelji Radija Velika Kladuša i gledatelji ovog intervjua, u narednim minutama na talasima Radija Velika Kladuša razgovaramo sa predsjedavajućim općinskog vijeća općine Velika Kladuša gospodinom Fikretom Bašićem i to o radu općinskog vijeća Velike Kladuše u godini koja je na izmaku. Predsjedavajući, najprije dobar dan i hvala na istinom vremenu. Dobar dan i vama. Za početak da nam kažete koliko je održano sjednica vijeća i da li taj broj odgovara planiranom programu rada vijeća za 2017. Da, evo ova 2017. godina koja je na izmaku što se tiče općinskog vijeća općine Velika Kladuša zaista je po mom mišljenju bila plodonosna iz tog razloga što smo održali 15 redovnih sjednica općinskog vijeća. Tu je bila jedna konstituirajuća sjednica na samom početku mandata, bila jedna tematska sjednica u proljeće koju smo posvetili privrednim subjektima po pitanju revizije privatizacije. Tu je još bila i svečana sjednica općinskog vijeća koja se tu ubraja za 23. februar i smatram zaista da je taj broj od 15 redovnih sjednica jedan respektibilan broj koji zavređuje određenu pohvalu i pažnju onih gledalaca i onih slušalaca koji nas cijelo vrijeme prate. Vjerujem, s obzirom na taj broj usvojeni i veliki broj materijala, pa evo otprilike procentualno možete nam reći otprilike koliko je to? Da, što se tiče sami procenata, možda neću potrefiti baš tačno, ali mislim negdje oko 90% da je po planu ostvareno, po planu općinskog vijeća, po programu kako smo to usvojili na početku 2017. godine. Kad se gleda brojčano, negdje oko 102 odluke smo tretirali u ovih 15 redovnih sjednica, negdje oko 5 do 6 rješenja smo donijeli smo i odnosno tretirali smo 22 izvještaja, a oni se pretežno odnose na javne ustanove, javna preduzeća. S tim što u ovom priliku bi možda da i kažem, naglasim da jedino nismo dobili, ali to nije neka sad kritika i tako dalje, od javnog preduzeća komunalije još nismo dobili izvještaj, ali direktor je rekao da će to u narednoj godini čim prije vjerovatno u prvom tromjesečju stići na red za tretiranje, tako da nadam se da će eto, i oni ispoštovati ono što su meni odgovorili, a ja sam im slao i dopise i tako dalje. Evo znamo, dakle, među velikim tim brojem dokumenata bilo je u njih nešto malo važnije, pa otprilike evo da napravimo osvrt na njih. Svaki dokument je važan ponaosob na svoj neki način, ali eto, ja bi izdvojio materijal, odnosno materijale koje smo tretirali, a tiču se izmjena i dopuna odluke o organizovanju javnog komunalnog uslužnog preduzeća komunalije Velika Kladuša. Zašto to kažem? To kažem iz razloga što je to otvorilo jedan put novom upošljavanju, otvorilo je put uvođenju novih djelatnosti u to preduzeće, a sve to je podržano sa strane budžeta općine Velika Kladuša. I mi danas imamo jedan zavidan broj ljudi koji su na osnovu toga zaposleni, koji rade, koji prehranjuju svoju porodicu. To se vidi i na terenu. Vidimo, mislim, može biti kritičara, zaista, kritike su i dobre, ali vidi se da je grad čist. Vidi se da su lokalni putevi po mjesnim zajednicama granje to što je bilo pored puta, to je okresano, ljudi su zadovoljni, grabe su također očišćene i tako dalje. To do sad nije, recimo, bilo kad smo donosili program za ljetno održavanje puteva, a u ovom programu je to planirano i to se radi na terenu, vidi se i smatram zaista da to zavređuje jednu pažnju i ako treba, i treba to i zapravo i pohvaliti, da treba uvijek suzdržavati se od pohvala, jer kažu da pohvale stimulišu za još bolje, za još naprednije, a to nam je svima cilj. Općina Velika Kladuša, evo, ove godine, nakon nekoliko već godina, kad to nije bila praksa, sada dobila budžet za narednu godinu. Vjerujem, to je važna i evo i odluka i naravno znači će svim budžetskim korisnicima. Da, upravo ste. Ja sam dugo u vijeću i ne mogu se sjetiti kad je zadnji put na vrijeme donesen budžet. Znači, prije isteka tekuće godine za narednu godinu. Uvijek se išlo s tim da se usvajala odluka o privremenom financiranju za prva tri mjeseca naredne godine, to jest do 31. marta.
Ove godine imamo situaciju da smo na vrijeme usvojili nacrt budžeta za 2018. godinu kojeg smo uputili na javnu raspravu. Javna rasprava je bila tu organizirana u vijećnici. Možda je moglo biti više prisutnih, ali to je do samih građana. Njima je bilo ponuđeno to. Oni koji su smatrali da trebaju doći, oni su došli, uzeli su svoje učešće, dali svoje prijedloge itd. Slijedom toga, na zadnjoj sjednici, 15. smo usvojili budžet za 2018. godinu sa 15 glasova za, u iznosu od 16 miliona i 136 hiljada i još nešto maraka. Taj budžet, znači naravno znamo kako se predlaže budžet, budžet je predložio općinski načelnik, obrađivač je bila nadležna služba za financije, ali ono što bi ovom prilikom možda bilo potrebno, ne možemo sad elaborirati cijeli budžet, odnosno puno vremena i tako dalje, u tom budžetu je predviđeno mjesne zajednice financiranje za njihov rad 60 hiljada maraka. Plus 100 hiljada konvertibilnih maraka za izgradnju prostorija mjesnih zajednica, one koje nemaju trenutno. Jer neke mjesne zajednice nemaju svoj prostor i oni moraju ići održavati sastanke po školama, po kućama privatnim i tako dalje. U ovom budžetu je to predviđeno, znači, za 2018. Oni kritičari, opet se vraćamo na te kritičare, znači, ja volim biti kritičan, ali samo kritičan, znači, treba uvijek prihvatiti neku dobronamjernu kritiku i tako dalje, koji kažu da, pa, slabo se kaže za omladinu, uvijek omladina nekako kaže, nismo puno zastupljeni, ne daje nam se pažnje i tako dalje. Ja se ne bi baš u potpunosti s tim složio, da se ne misli na omladinu se misli. U ovom budžetu je predviđeno za stipendije i ove godine 240 hiljada konvertibilnih maraka. To je bilo i prošle godine, odnosno ove 2017. isto tako. Predviđeno je 255 hiljada za sufinanciranje prevoza đaka, osnovaca i srednjoškolaca. I ovdje treba napomenuti da to nije zakonska obaveza općine Velika Kladuša, da to radi. To je dobra volja i to treba tako raditi i u budućnosti. Znači, treba pomoći roditeljima koji imaju svoju djecu u ovim teškim vremenima da se lakše izvedu djecu iz škola i tako dalje. Općina financira, znači, prevoz đaka, odnosno sufinancira oni koji đaci putuju od 1 do 5 km, a kanton je nadležan da sufinancira prevoz đaka koji je udaljena njihova kuća od škole preko 5 km. I kad to saberemo, znači samo te dvije stavke, to je oko pola miliona maraka. Dalje imamo, nekad smo imali situaciju da se poljoprivrednici malo bune s pravom, znači treba uvijek tražiti, težiti boljem i tako dalje, ali za ovu godinu je predviđeno 150 hiljada konvertibilnih maraka za poljoprivredu, za poticaj poljoprivrednika. I mislim da će to biti na jedan transparentan način dodijeljeno njima, jer imali smo situaciju ove godine da je načelnik donio pravilnik po kojem su udruženja mogli aplicirati za ta sredstva i oni su dobili, koliko ja znam. Sljedeća stvar, bitna za napomenuti, je ta da za mezarje Drmeljevo je predviđeno, uređenje mezarje Drmeljevo je predviđeno 100 hiljada konvertibilnih maraka. Predviđeno je za sanaciju, za rekonstrukciju i izgradnju lokalnih puteva, gradske ulice, tako da je milion maraka. To će se znači naći u ovoj 2018. godini. Vjerovatno će rezultirati jednim velikim poboljšanjem putne komunikacije, jer milion maraka baš nisu mala sredstva. Tako da, eto, ne mogu sad trenutno da se sjetim, imali još neki ovako ti bitnijih malo stavki što se tiče samog budžeta. Ja lično smatram da je budžet za ovu godinu dobar. Smatram da je načelnik imao sluha za sve te kategorije, jer on je predlagač budžeta, i da će on biti realiziran u onom iznosu kako je i predviđeno, uz određene, jer uvijek mi imamo, znači, plan, ne može, plan je plan, pa ako se ostvari sa ovim procentom ili onim, Bože moj, uvijek imamo priliku da rebalansom nešto regulišemo i tako dalje. Evo, da, zaboravio sam da kažem da je i ove godine za Dom zdravlja predviđeno 60 hiljada konvertibilnih maraka za sanitetsko vozilo. Ove 2017. smo izdvojili 70 i kupljeno je već vozilo, a i za 2018. je predviđeno. Tako da smatram da će to isto pomoći našim
pacijentima koji opslužuju i koji traže usluge u Domu zdravlja Velika Kladuša, koji putuju prema Bihaću, kantonu bolnicu itd. Evo da se okrenemo opet rad općinskog vijeća. Kako ste zadovoljni vijećnicima u smislu, dakle, vijećničkih pitanja, njihovih diskusija, otprilike inicijative? Da, vijećnici u globalu, ne mogu reći da imam neku posebnu zamjerku, ali naravno uvijek može bolje. Možda bi bilo dobro da vijećnici se malo više uključuju u raspravu, u diskusiju itd. Ne kažem da se ne uključuju, znači zaista naši vijećnici su dobri vijećnici, ali bi možda mogli bar 10% malo da više daju od sebe, da dođemo do bolji i konkretnijih zaključaka, rezultata itd. Što se tiče samih vijećničkih pitanja, mislim da ih je na ovih 15 sjednica blizu 150 postavljeno, to je dobro i to je za pohvaliti. U tom segmentu su vijećnici aktivni, a to je produkt i rezultat, znači, rada na terenu vijećnika sa građanima koji su ih birali. Jer oni ne postavljaju ta pitanja zato što se to njima prohtije tako iz ličnog nekog interesa, nego iz razgovora sa građanima oni to pretoče u vijećničko pitanje, naravno to onda vijećnici postavljaju, a građani slušaju kad se remituje sjednica vijeća i to tako kruži, taj točak ide i naravno zato su vijećnička pitanja. Mi imamo svake sjednice, prva tačka dnevnog reda je vijećnička pitanja, odgovori i zaista to funkcioniše. Evo, znamo, dakle, nije bilo nikakvih problema u ovoj godini što se tiče zastoja u smislu, dakle, neodržavanja sjednica, ali evo, dakle, bili smo svjedoci zadnje 2-3 sjednice, malo s nas stvoriti probleme na samoj sjednici, pa evo, jednostavno vi morate zatražiti pauzu 10-15 minuta, koškanje razna stvore se između vijećnika. Da, ja čak mislim da je to možda, ima tu i pozitivni stvari, jer to se razbija ona monotonija, nije ni dobro da se ono malo učmali se i jednostavno, ima ona procedura po poslovniku kako sve ide, ali dobro je i malo da se to malo sve uzdrma i onda vijećnici malo i trgnu se i budu jasni, pa i predsjedavajući bude malo možda i ovako ono, samo pouzdanje malo jača i tako dalje, a naravno moraju se svi podržavati, pa i tako predsjedavajući poslovnika, mora se podržavati etičkog kodeksa izabranih zvaničnika, da bi mi dali jednu lijepu sliku prema javnosti, ne možemo sad se ponašati tu. Zaista moramo se ponašati po poslu, kako poslovnik kaže, kako etički kodeks kaže. A mnogi su i svjedoci koji prate razne parlamente drugih država, u Bosni i Hercegovini i tako dalje, pa nije to ništa strašno. Recimo, To je normalno, dešava se, recimo, ja često pratim, recimo, na Kosovu, tamo njihov parlament, oni bacaju dimne bombe i tako dalje, tuku se i svađaju se, ove mikrofone čupaju i tako dalje. Kod nas toga još nema, ja se nadam da neće ni biti, nema potrebe da bude, treba razgovarati, treba tražiti rješenja i nadam se da će to tako i funkcionisati u budućnosti. Vi ste na centralnoj raspravi o budžetu spominjali u svom izlaganju modernizaciju vijećnice, pa evo, imali neki naznaka o tome u 2018. Da, ja sam pokrenuo to pitanje, zaista i uputio sam jedan dopis prema načelniku i predložio sam, odnosno u suradnji sa stručnjacima iz nadležne službe ovdje u općini, znači obišli smo vijećnicu i pogledali taj enterijer, šta se to sve tu može uraditi i ponuđeno je nekoliko varijanti za uređenje enterijera same vijećnice, znači unutrašnjosti. Mislim da bi trebalo, moje mišljenje da bi trebalo ići u tu rekonstrukciju, modernizaciju, jer kad pogledam neke slike iz 30 godina, ne znam kad je ova zgrada tačno napravljena, uvijek vidim ovaj enterijer, ove stolice, uvijek iste. A one su već pohabane puno. Oni, pogotovo zadnji redovi, ne može se ni nasloniti i tako dalje, nekako je skučan prostor, vijećnici ne mogu da stave svoje materijale. Ovo su sad druga jedna vremena, sad ima, ako gledamo ovaj papirnati dio papira, ima tu više nekako materijala nego vjerovatno što je nekad bilo. Ne znam, možda ima više. I trebalo bi to digitalizirati, trebalo bi to težiti poboljšanju u svakom segmentu, pa naravno, i za vijećnicu. Možda bi neki kazali, pa dobra je vijećnica, šta će njima to tako, to dobro je to. Pa dobro, nekad su se sastanci održavali pod orahom, pa se više ne održavaju. Znači, ne možemo gledati to. Nekad se je pisalo gušćim perom.
pa se više ne piše. Znači, moramo težiti, ići u korak s vremenom i tako dalje. Evo, svjedoci ste da ovih dana pred novu godinu svaki sat su vjenčanja u vijećnici. To je jedan svečani čin mladih ljudi koji stupaju u bračne vode. I naravno, treba i taj enterijer, ako će se, oni traže da se vjenčavaju u vijećnici, a imaju pravo da traže i tako dalje, treba i iz tog aspekta ponuditi nešto lijepo. Jer to su slike, to ostaju fotografije za 100-200 godina gdje će njima unčad gledati i tako dalje. Tako da smatram iz tog aspekta, a imamo mi i razna udruženja traže, održavaju seminare, poljoprivrednice, evo, mislim da i noćas ima promocija neke knjige, ima noćas i tako dalje. Iz tog aspekta bi trebalo, znači, ići, ako bi novi kritičar kaže, pa ne treba to što smo, treba, zaista treba. I evo za kraj očekivanje vaša u predstojećoj 2018. godini, svemo grada vijeća u materijala, da li će biti možda više manje, ima li neki dinar? Znači, ova godina zaista je bila podnosna, to sam na početku kazao, 15. redovnih sjednica. Iduća 2018. godina je izborna godina, znači izbori su državni i parlamentarni, na višim nivoima nisu općinski. E sad, mnogi će reći kakve to ima veze sa općinskim vijećom. Pa dobro, nema neke velike veze, ali opet kad pogledamo malo šire, ima. Jer vijeće čine vijećnici određenih političkih partija koje će izlaziti na izbore državne. I naravno da će se to možda malo odraziti i na održavanje sjednica vijeća, pogotovo tamo onaj u jesen, kad je predizborna kampanja, kad svi se takmiče i tako dalje. Nadam se da ćemo mi održati ovaj ritam i da nećemo puno kaskati. Evo, sad smo održali 15, pa do godine kad bi održali 13 ili 12, to bi opet bio uspjeh. Jer po poslovniku mi trebamo održati najmanje jednu, a po potrebi i više. Evo, ove godine smo zaista održali i više. Evo za kraj neka novogodišnja poruka vijećnicima i građanima. Pa evo za sami kraj, što bih kazao za uvažene kolege vijećnike, drage poštovane građane, općine Velika Kladuša, da im čestitam sretnu i uspješnu 2018. godinu, da se bore da bolje žive, da se svi borimo za bolji život i tako dalje, da pokušamo naći oni koji nisu baš najbolji u nekim tim stvarima, da neko zajedništvo i tako dalje, da vidimo na neki način kako to sve prevazići i naravno da se nađemo opet iduće godine u ovo vrijeme, pa da se sumiramo kako je to sve bilo. Predsjedavajući, ja vam puno zahvaljujem na ovom razgovoru. Hvala vam. Cijenjeni slušatelji, pratili ste razgovor sa predsjedavajućim općinskog vijeća općine Velika Kladuša, gospodinom Fikretom Bašićem. Hvala na pažnji.